U nastavku gost Newsrooma je akademik Slavo Kukić. Gospodine Kukiću, dobar vam dan i hvala što govorite za N1. Dobar dan vama, dobar dan gledateljima N1. Krenula bih od ovog što se dešavalo sinoć u Beogradu. Čuli smo malo prije aktivisticu Aidu Ćorović. Kako gledate na sve one događaje sinoć u Beogradu oko murala osuđenom ratnom zločincu Ratku Mladiću? Malo prije gospođa Ćorović rekla da je to slika bruke vlasti u Beogradu. Da, apsolutno. Tim što se juče i sinoć događalo u Beogradu, srpska država, srpska vlast je pokazala svoje pravo lice. Pokazala je da ona zapravo se ne distancira od ratnih zločinaca, da pače, da koristi institucije srbijanske države kako bi te ratne zločince koje proglašava herojima zaštitila i na ulici. S druge strane, srbijanska vlast je jučerašnjim činom pokazala da i u vezi s Bosnom i Hercegovinom nije nevina. Čitao vrijeme Haškog suđenja Srbija je uporno zastupala tezu kako ona nema nikakve veze s tim što se događa u Bosni i Hercegovini, da je to stvar unutarnjeg građanskog rata i tako dalje. Međutim, istina je, i sad se to pokazuje, da one koji su upravljali procesima, koji su bili egzekutori, ona i danas slavi i oni su njezini nacionalni heroji. Međutim, to što se juče događalo u Srbiji pokazuje i da se ne treba stavljati znak jednakosti između srpske vlasti i građana Srbije, da pače, da u Srbiji ima vrlo snažan građanski sloj koji je po svojoj orijentaciji antifašistički, koji je po svojoj orijentaciji evropski, koji ne želi se identificirati sa svim onim što je Srbija značila u prethodnih 30 godina i što će ostati njezina hipoteka. Gospodine Kukiću, spomenuli ste taj sloj društva u Srbiji koji se na neki način bori protiv fašizma. Međutim, nije li porazno da smo sinoć vidjeli mladiće koji su na neki način, možda nisu bili ni rođeni u tom periodu, ali veličaju ratnog zločinca? To je porazno, ali to je priča koju mi imamo i ovdje u Bosni i Hercegovini. Kad se stvari gledaju hladne glave, pa ta djeca koja se danas imaju 20-25 godina su od svog rođenja filovana jednim sistemom vrijednosti koji sa evropskim sistemom vrijednosti, sa civilizacijskim sistemom vrijednosti nema nikakve veze. I ako imate takvo filovanje od rođenja pa do momenta kad se nešto događa, onda je sasvim logično da jedan dio, na svu sreću ne vjerujem da je to specijalno značajan dio, te mladeži zapravo reagira na isti način, jer ono što su učili u školama, što se njima prenosi na ovaj ili onaj način, za njih je apsolutna istina. Sve ono što je utvrdio Haški tribunal, što znači da svijet, je laž i dokaz neprijateljstva čitavog svijeta protiv Srbije i Srba. Oprostite. Gospodine Kukiću, da krenemo danas sa ovim dešavanjima u Bosni i Hercegovini. Zakazana sjednica Vijeća ministara koja traje nešto više od pola sata. Opozicija također u parlamentu Bosne i Hercegovine imaju sastanak. S druge strane, sastaje se i interresorna grupa za izmjene izbornog zakona. Jučer je ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković istakla kako je ovo u suštini i dalje nastavak blokade rada koja se vrši na drugačiji način, ali sa istim efektom za građane i državu, te da su na dnevnom redu sjednice Vijeća ministara samo one tačke protiv koji su ministri iz reda srpskog naroda već glasali protiv na prethodnoj sjednici. Da li ovo na neki način samo zamajavanje očiju javnosti? Apsolutno. To je, dakle, sračunat pokušaj da se te točke dnevnog reda, ako se danas bude glasovalo protiv njih, definitivno skinu s dnevnog reda Vijeća ministara i da se na taj način blokira jedan dio bosansko-hercegovačke aktivnosti Bosne i Hercegovine kao
kao države. Ja, međutim, u vezi sa svim ovim što danas imam, nisam optimista niti u vezi sa sjednicom vijeća ministara, niti u vezi sa sjednicom interresorne radne grupe. Ono što, da tako kažem, otvara prostor nade je sastanak bosansko-hercegovačke opozicije, ne znam u kojem je on kapacitetu održan ili se održava, ali ako na tom sastanku sudjeluju opozicijske stranke iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, onda to šalje poruku da bi te opozicijske stranke mogle naći nekakav zajednički minimum oko kojeg će se okupiti s jednim ciljem, da one koji su personifikacije bosansko-hercegovačkog zla u prethodnih 20-25 godina definitivno pomjere se političke scene i da pokušavaju onda zajedničkim dogovorima da zapravo utvrđuju pravce budućnosti Bosne i Hercegovine. Ako se to događa, onda je to vijest koja je ohrabrujuća. Da, trenutno su na tom sastanku, ono što smo mogli vidjeti i čuti od našeg reportera, Nermin Nikšić, Predrag Kojović, Denis Zvizdić, Elmedin Konaković. Vidjet ćemo naravno kakav će biti ishod tog sastanka. Spomenula sam tu interresornu radnu grupu za izmjene izbornog zakona. Spominju se te neke izmjene izbornog zakona do nove godine. Mislite li da je to realno? Ne, definitivno ne. Obzirom da su pozicije između onih koji su zapravo odlučujući faktori u izmjenama izbornog zakona udaljene kao između neba i zemlje, a među članovima interresorne radne grupe od 14 njezinih članova 11 pripada tim trima etnonacionalnim političkim opcijama. I utoliko mi iz čitavog dosadašnjeg rada te interresorne radne grupe, barem prema onome što je došlo u javnost posredstvom medija, nemamo niti jedan rezultat koji je vrijedan pažnje. Ne vjerujem da će ikakav rezultat biti postignuti danas, ne vjerujem da će biti postignuti sljedećih mjeseci. Bitna pretpostavka da se pomiri s mrtve točke što se te interresorne radne grupe tiče je nekakav, recimo, politički dogovor između triju nacionalnih bogova, a po ovome što se danas može upratiti, vrlo mali stupanj vjerojatnoće da bi takav dogovor mogao biti postignut. Gospodine Kukiću, kako komentarišete posjetu Escobara Bosni i Hercegovini i sastanke sa članovima predsjedništva BiH? Gledajte, ja već godinama ponavljam da bosansko-hercegovački gordijski čvor mogu, ako su u vezi s tim doista odlučne, riješiti samo Sjedinjene Američke Države. I utoliko su i moja očekivanja od dolaska Escobara bila poprilično velika. No moram priznati da sam u vezi s tim manje optimista danas nego pred njegov dolazak u Bosnu i Hercegovini. Prisjetimo se ostalom njegove poruke da Dodik jednostranim vraćanjem nadležnosti štiti svoju moć i bogatstvo. I ta poruka je za mnoge bila ohrabrenje za ono što bi BH političarima Escobar mogao, što bi narod rekao, skresati u brk. Kasnije je pri odlasku iz Bosne i Hercegovine juče tome dodao još nešto, da je razmišljanje političara na vlasti zamrznuto u 90. i da su oni osobno profitirali od toga. Istina je, do duše, sfera politike dopušta da što šta odrečenog nije ugledalo svjetlost dana. Ja ne isključujem da se i u ovom slučaju događa što šta u vezi s čim javnost nema informacije. No od onoga što su mediji prenijeli, od Escobarovih razgovora, ovdje ostati će upamćena jedino da rata neće biti, a to bi onda moglo značiti da je sve ostalo otvoreno kao mogućnost. Gledajte, tijekom razgovora nisu spominjane sankcije, nije iskazana odlučnost da se procesi destrukcije Bosne i Hercegovine zaustave. Zapravo dojam je da je Escobar više molio, u najbolju ruku uvjeravao, kako je, kako sam reče,
puno prihvatljivija integracija funkcionalnije Bosne i Hercegovine nego istrajavanje na većoj izolaciji u koju vodi ono što čini Dodik. Nego što je demonstrirao odlučnost Sjedinjenih Država da obrane i Bosnu i Hercegovinu i Dejtonski sporazum. Odlučnost koja se zrcala i u Bajdenovoj naredbi, ako se dobro sjećam, lipnja ove godine, o sankcijama koje će biti primijenjene na sve koji su dio društva politike destrukcije Bosne i Hercegovine ili su to društvo materijalno potpomagane. Istina, Escobar je to isto ponovio pred svoj odlazak iz Bosne i Hercegovine izjavom, podsjetit ću, da su na stolu sankcije i prema političarima koji provode antidejtonske aktivnosti i prema kompanijama koje im daju podršku. Želim, ponavljam, vjerovati da je to kazao i dok je te političare gledao u oči. Iako po tome kako su nakon razgovora s njim u javnom prostoru istupali, u takvu mogućnost osobno imam, pa recimo, pravo sumnjati. Uostalom, nakon susreta s Erdoganom, zbog molečivog pristupa i naknadnih prijetnji, Escobara je optužio i Dodik i poručio da mu to neće proći, da će on i njegovi suradnici nastaviti putem secesije, ili kako Dodik kaže, poštivanja Ustava. Generalno, dakle, time ću završiti. Danas sam u vezi s odlučnošću američke administracije manje optimista nego što sam bio prije Escobarova dolaska u Bosnu i Hercegovinu. Bože čeri da se vrati. Spomenuli ste, gospodine Kukiću, Tursku i Erdoana. Imali smo posjetu Izetbegovića Turskoj, pa onda i posjetu Dodika Turskoj. Šta može Turska uraditi u ovom slučaju kada je u pitanju Bosne i Hercegovine i evo sva ova blokada koja traje mjesecima? Novina što se tiče Izetbegovića posjeta jeste da ga je Erdoan nazvao bratom. Ja ne znam nešto, nije mi ostalo uvjerljivim ništa drugo što je iz te komunikacije rekao Erdoğan, a što bi odstupalo od uobičajenog diplomatskog vokabulara. Što se tiče sastanka jučerašnjeg sa Dodikom, malo je informacija u vezi s tim sastankom. Ja sam recimo uspio doći samo do izjave Dodika nakon prijema kod Erdoğana. Istina, mediji su zabilježili da je ovaj put Dodik dočekan mnogo skromnije pa i hladnije nego do sada. Ali to ne mora značiti mnogo jer juče on nije dočekivan kao član kolektivnog šefa nego kao lider jedne partije koja je faktor destrukcije. Iz onoga pak što je Dodik rekao, jasno je da njemu u ovom momentu prioritet je da se pažnju svijeta usmjeri na priču kako rata neće biti. I da pažnju svijeta odvuče od onoga što stvarno radi, da ruši državu. Da naprotiv svijet prihvati njegovu priču kako je to što čini politička borba uobičajena, jeli, u koju se nemaju potrebu miješati ni stranci ni organi gonjenja tužiteljstva u Bosni i Hercegovini. Usput, cilj mu je bio i da uvjeri Erdoğana kako bi njegovo posredovanje u Srbiju i Hrvatsku dobro došlo za rješavanje odnosa između triju naroda i da time čitavu priču reducirane odnose među narodima, a da ignorira, da tako kažem, njegov udar na državu koji je u centru njegovog djela. Što se pak mene tiče, Dodiku se mora staviti do znanja da je udar na ustavni poredak kazneno djelo koje ne smije proći ispod radara državnog tužiteljstva i ne samo staviti do znanja, nego i učiniti ono što je obaveza institucija bosansko-hercegovačkog pravosuđa. I to nema nikakve veze s Erdoganom, s Sjedinjenim Državama, bilo kim drugim, nego s funkcioniranjem institucija Bosne i Hercegovine. I mora se pokazati ili tih institucija ima ili ih nema. S druge pak strane, znate, prevelika očekivanja od Turske su, bojim se, sanak pusti. Erdoganom su, tako ja na to gledam, mnogo prioritetniji od budućnosti Bosne i Hercegovine neki drugi ciljevi, recimo jačanje utjecaja Turske na Balkanu i dostizanje utjecaja kojeg je svojedobno ovdje na ovom prostoru imao Sulejman Veličanstveni koji je Erdoğan naprosto opčinio. Sve ostalo pa i tepanje Izetbegoviću da mu je brat je samo instrument koji je u toj funkciji.
Gospodine Kukiću, često ovih dana slušamo hoće li biti rata, neće biti rata. Imali smo i tu, možemo slobodno reći, neprimjerenu izjavu hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića gdje je kazao kako se možemo jedino gađati kestenima. Dakle, Zoran Milanović je doista jedno od mojih najvećih razočarenja. Znate, nije njemu prvi put da ide s takvim izjavama. Ja sam ga kritizirao 2014. kada je kao hrvatski premijer svojim dolaskom u Mostar spašavao Čovića i HDZ. I želio sam vjerovati da je iz toga on izvukao pouku. Ono, međutim, što čini danas, stostruko je nadmašilo tadašnjega Milanovića. Ja ne bih u prilog tome komentirao ono što on čini na planu unutarnje politike u Hrvatskoj. Eto im tamo i ne čine što im volje. Ono što čini prema Bosni i Hercegovini je definitivno nepriznavanje Bosne i Hercegovine kao suverene, nezavisne zemlje. Definitivno potvrda da joj se želi nametnuti kao tutor i određivati repere za njezin vlastiti život. Zato, zašto to čini, teško je reći. No, očito on prolazi neku vrstu svjesne metamorfoze kojom se građanima Hrvatske želi prikazati kao dobra Tuđmanova inačica, kao novi otac nacije koji ne mari za pravila ponašanja u međunarodnim odnosima i zbog dodvoravanja desnom biračkom tijelu nepreženi od izazivanja međudržavnih skandala čak i s prvim susjedima. Ja ne vjerujem, međutim, da ćemo u borbi za novi mandat sve to pomoći. U ostalom, istu šprancu je slijedio i na izborima za Hrvatski sabor 2016. kada je HDZ bio na koljenima i kada je bilo izgubiti vlast naprosto nemoguće, a on ju je tim svojim ideološkim laviranjem s desnicom izgubio. Izgubit će živi bili pa vidjeli i nove predsjedničke izbore, jer na njima neće moći računati na glasove birača ljevičice i centra, a i birači desnice će kad dođe mak na konac radije glasovati za svoje provjere nego za one koje doživljavaju komunističkim izrodima. Sve u svemu, što se Bosne i Hercegovine tiče, tim što Milanović čini, doista nanosi veliku štetu Bosne. Gospodine Kukiću, hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Newsroomu N1 televizije. Hvala vama na pozivu. Još jednom pozdrav gledateljima. Akademik Slavo Kukić bio je gost Newsrooma. Ostanite i dalje uz nas.